Sve je to, gledajte, uvijek imamo istu situaciju u kojoj Milanović svojim ponašanjem, oni u biti one mogu što hoću. Znači, meni se to pripisuje, a to je njegova u biti glavna teza. I tad on već projicira ko se neće dati iz Banski dvora, a sad sam čitao sam malo jučer, jer sam se vraćao iz Dalmacije, pa sam gledao njegove izjave iz 2016. On je taj koji je govorio neću se dati iz Banskih dvora, sjećate se toga. Dakle, on uvijek projicira ono što on misli na druge. Vrlo važna teza. Ustavni sud je tu bio jasan. Da smo se mi ponašali kod presude Vrhovnog suda protiv HDZ-a prije nekoliko godina na način da sam ja izašao ovako pred mikrofone i rekao da su suci Vrhovnog suda isluženi kuhinski elementi i da do njihovog stava držim kao do neke bukve i da sam rekao HDZ neće ni u ludilu provesti presudu Vrhovnog suda, mi bi imali istu tu revoluciju svih tih lijevih aktera, odnosno predstavnika dvostrukih kriterija. Dakle, lijeve političke opcije prvo nisu shvatile da su teško poražene, narod ih je porazio na ogromnoj izlaznosti za naše standarde. Podsjetit ću vas, HDZ je pobjedio u 9 od 11 izbornih jedinica. 9 od 11. U prvoj u centru Zagreba. Po drugi put za redom. U drugoj, isto Zagreb i istočni dio. U šestoj, isto Zagreb, zapadni dio. U trećoj smo malo izgubili, dakle, sjever Hrvatske, u četvrtoj uvjerljivo, u petoj uvjerljivo, u sedmoj uvjerljivo, u osmoj smo izgubili, ali s manjom razlikom nego što je to bilo prije 4 godine, u devetoj uvjerljivo, u desetoj uvjerljivo i u 11. uvjerljivo. Dakle, imate toliko uvjerljivog pobjednika, ako neko pobjedi u 9 od 11 izbornih jedinica, a postoje ljudi koji kao da ne vide tu kartu, i dalje smatraju da su oni pobijedili, oni imamo ogroman logički problem, krupni politički problem i očito neku pripremu za daljne sabotaže. Ja već godinama mojim suradnicima govorim da oporba neće moći podnijeti da HDZ treći put demokratski obnovi povjerenje građana. Kako oni to rade? Imate neku ideju? Bilo kako, šta god hoće. Ja očekujem sve. Ma sve. Očekujem da opet se razbija inventar, da se rade blokade, ne znam, da se ponovo ide neke demonstracije, što god hoćete. Ljudi ne poštuju volju birača. Volju birača treba poštovati. Ta volja birača je kao i prije 4 godine i kao prije 8 godina dala uvjerljivu pobjedu, relativnu naravno po našem sustavu, HDZ-u. Mi smo nakon vrlo sličnih rezultata formirali vlade i 16. i 20. Oni to ne mogu podnijeti jer im je teško, ja ih razumijem da su izgubili, ali izgubili su voljom hrvatskog naroda, hrvatskih birača u bizaran datum u srijedu, uz protuustavni angažman Milanovića, strica koji je došao i maknuo na presici jednom čurgicom Grbina, i svejedno su izgubili. Dakle, Bernardić je osvojio 41, stric i Grbin zajedno 42. To je realnost. To je realnost. Kako je on sa stricom? A zato, pa na što to liči? Zamislite da ja dođem kao predsjednik HDZ-a pred izbore i kažem, joj, sorry, ja ipak ne bio, tu ću doći stric. Evo, Mate će biti kandidat. Nemam ništa protiv Mate, razumijete me? To je smiješno sve skupa. Hrvatska javnost treba osvijestiti da prihvaćati ovakve vratolomije političke i ovakvo političko divljaštvo, primitivizam, vulgarnost, uvrede, kakve ovi nastavljaju nakon izbora, to ja ne želim kao predsjednik vlade. To nije naše društvo kako ga ja vidim. To je društvo ljudi koji se nisu u stanju suočiti sa teškim izbornim porazom po treći put. Ja ih ljubazno molim da shvate da su izbore izgubili, da onaj koji ima naslov da sastavlja vladu, da onaj koji je pobjedio na izborima. A pobjedila je Hrvatska demokratska zajednica s našim partnerima.